Pozdrav svima još jednom. Danas na testu imamo jedan zanimljiv prijenosnik koji nam dolazi, kao što vidite i sami, iz Toshibe, a radi se o modelu Satellite L50B1V2. Skraćeno ga možemo zvati Satellite L50, dakle iz te obitelji, a radi se o jeftinom prijenosnom računalu, dakle iz one klase jeftinih Satellita, a često nas inače pitate vezano uz ta jeftina prijenosna računala koje se isplati kupiti. Pa evo jedno od onih koje zaista je prilično isplativo. Dakle, radi se o prijenosnom računalu, kao što možete i sami primijetiti, standardne veličine, i to bismo rekli prije nekoliko godina standardne. Dakle, ima 15,6 inčni ekran, što ćemo vidjeti nešto kasnije. A kao što vidite i sami po dizajnu, dosta je ovako jednostavno prijenosno računalo u kombinaciji, da tako kažemo, neke srebrne, žučkasto srebrne, oni to zovu čak i zlatne boje, nama to nekako najviše liči na srebrno, a dakle radi se o jednom klasičnom prijenosniku sa plastičnim kućištem, što možemo odmah osjetiti na dodir, sa laganim crtkanim dizajnom, što možete također vidjeti ovdje na slici, odnosno na ovom videu, a dolazi nam u dvije boje, odnosno dva tona, vidite, jedna je ova, druga je ova, a i kada ga budemo otvorili slična je priča, evo o tome nešto kasnije. Što se tiče samih ulaza i izlaza, pogledat ćemo prvo što se nalazi sa desne strane. Dakle, ovdje vidimo ulaz zajednički za slušalice, mikrofon, USB 3.0 ulaz. Radi se naime o posebnom ulazu koji također ima funkciju sleep and charge, dakle možete puniti dok je prijenosnik, dok se on odmara, da tako kažemo, to bi bio neki slobodan prijevod. U svakom slučaju, dakle, možete puniti uređaje preko ovog ulaza. Ovo je USB 2.0, klasični ulaz, HDMI i VGA video izlazi, kao što vidite, i stari VGA je podržan na ovom uređaju, i naravno ovaj ventilacijski izlaz. Sa druge strane, ovdje ćemo pronaći još neke zanimljivosti. Ovo je naravno ulaz za punjač za punjenje uređaja, odnosno laptopa. Ovo je klasični LAN mrežni ulaz, takozvani RJ45 ili RJ45, kako god hoćete, RJ, svejedno. Još jedan USB 2.0 ulaz, i ovo je dakle DVD pržilica, odnosno super multi uređaj, kako ga zovu. To je što se tiče ulaza i izlaza, i ovdje s prednje strane tu ćemo naći još jednu sitnicu, a to vam je, kao što vidite i sami, čitač, i to višestruki čitač SD memorijskih kartica. Sa stražnje strane ovdje ćemo vidjeti i također primijetiti još neke sitnice. Dakle, ovdje se u ovom donjem dijelu se nalazi baterija, ovdje su još neki dodatni ventilacijski izlazi, naziv modela, a na ovom uređaju, kao što vidite, i ovdje se vidi da je plastičan s ove strane. Ono što naravno idemo sada pogledati, a to je otvoriti ga i vidjeti što se ovdje nalazi. Kao što vidite i sami tipkovnice crne boje, ovo okolo je opet srebrne boje. Tipka za paljenje je ovdje u ovom dijelu, ovaj duguljasti ovdje dio, stvari možemo pokazati ovako. Ovaj duguljasti ovdje dio, dakle tu se nalaze stereo zvučnici koje podržavaju DTS sound i potpisuje ih Skull Candy, što je poznata jedna marka. Evo vidite ovdje Skull Candy vezano uz zvučnik, ili Skull Candy, kako god se već to čita. Evo, dakle, što se same tipkovnice tiče, ona je vrlo kvalitetna. Tipke su vrlo kratkog hoda, plitkog hoda, no međutim vrlo ugodne za rad. Postoji i numerička tipkovnica, s obzirom da je ekran 15,6 inčni, dakle oni su mogli smjestiti u ovaj donji dio i numeričku tipkovnicu, što je sasvim u redu, i uvijek korisna je ta numerička tipkovnica. Donji dio, dakle touchpad, sastoji se od jednog dijela, vidite da je odvojen sa jednom crtom, tako da biste vidjeli posebno lijevu i desnu tipku, i u principu vrlo je također ugodan za rad, odlično reagira na korisničke komande, tako da je zaista ugodno raditi s njim. Dobro, idemo se mi sada logirati, naravno neću vam pokazati svoju šifru, da se logiramo. Tako, i idemo malo pogledati ga iznutra i vidjeti kako radi. Naravno, ekran nije osjetljiv na dodir, tako da ćete morati koristiti kombinaciju tipka i miša, no međutim nekako nemamo osjećaj da nam fali ta funkcija, tako da, evo dakle, evo neke stvari, sitnice
čisto da vidimo kako to radi. S obzirom da ovaj prijenosnik radi na Intelovom četverojezgranom procesoru i to Pentium N3540, dakle model na 2,16 GHz, odnosno na 2,66 u turbo modu. Nema posebnu grafičku karticu, dakle ovdje možemo reći da radi se o prijenosniku osnovnih hardverskih karakteristika, dakle običan procesor, dakle Pentium N3540, Intel HD grafika, 4 GB RAM-a, zatim ima tvrdi disk od 500 GB i od neke stvari možemo u stvari pogledati i preko opcija kako ne bismo napamet govorili. Ono što možete vidjeti, Windows 8.1, 64-bitni i predinstalirani procesor, smo rekli već o čemu se radi, 4 GB RAM-a, 64 dakle, bitni operativni sustav. Ono što možemo također ovdje vidjeti je i kako tvrdi disk nešto je sporiji, naravno mi smo već navikli na SSD diskove, no radi se o 500 GB disku koji radi vrlo solidno, a i sama konfiguracija radi vrlo solidno s obzirom da se radi o starom disku. Dakle, touchpad podržava multitouch, to vidite i sami, a ovdje ćete vidjeti pregrš nekih dodatnih aplikacija koje instalirani su na ovome uređaju. Dakle, imate McAfee, Microsoft, zatim Office naravno, zatim Toshiba, Tempro, DTS, Sound, Google Drive, Evernote, dakle hrpu tih dodatnih nekakvih sitnica koje će vam dobro doći, a cijeli popis korisnih aplikacija koje ste dobili uz ovo prijenosno računalo. Dakle, ovdje je također jedan popis, dakle možete i ovako vidjeti sortirane aplikacije. Dakle, cijeli taj popis možete vidjeti onih najzanimljivijih aplikacija u detaljnoj recenziji koja se nalazi već na našem portalu. Što još reći o ovom uređaju? Inače, tanak je 2,35 cm, odnosno 23,5 mm, težak je 2,2 kg, a ima i hrpu onih dodataka koje imaju i svi prijenosnici manje više. Dakle, Wi-Fi, Bluetooth podržava, vidjeli smo ulaze i izlaze i dakle u potpunosti će poslužiti u vašem svakodnevnom radu. Tipkovnica je, rekli smo još jednom, vrlo ugodna. A što se tiče zvuka, kako ne bismo izmišljali priču, možemo i poslušati, evo recimo neki video prilog koji smo pripremili kako biste čisto čuli koliko je zvuk dobar. Dakle, zvuk dolazi odavde i zvuk je zaista dobar. Dakle, zadovoljni sam sa zvukom. Ono što još također možemo isprobati, još bolji zvuk, evo nekoliko glazbenih brojeva, evo probat ćemo jedan čisto da čujete koliko to dobro zvuči. Dosta je jak, to smo primijetili, i možda mu malo fali basova, no međutim moramo reći da je zvuk jako dobar za ovu klasu prijenosnih računala. Evo, čujete i sami, zaista prilično dobro. Usudili bi se reći da vam neće potrebni biti dodatni zvučnici, jer ovi zvučnici sasvim dobro sviraju, a ako baš želite nešto dodatno spojiti, naravno, vi to možete napraviti. Što reći još o ovom prijenosniku? Dakle, ove osnovne neke stvari smo vam pokazali, nemamo tu što puno filozofirati. Radi se o osnovnom modelu sa procesorom bez dodatne grafičke kartice, sa vrlo solidnom hardverskom konfiguracijom. Bilo bi super i kada bismo ga dobili po povoljnoj cijeni, a to možemo reći da je tako. Jer dakle, u ovom kompletu, ovako kako ste ga vidjeli, uz operativni sustav, on se nalazi u prodaju u Hrvatskoj po cijeni od 3599 kuna, dakle ispod 4000 kuna. Pretvoreno u eure, to je 472 eura, naravno odbijete 25% hrvatskog poreza i dobit ćete njegovu neto cijenu. Dakle, 3599 kuna za Toshiba Satellite L50, ovaj model. Mislimo da je to vrlo isplativa kupovina, s obzirom na njegov vrlo solidan i stabilan rad. Sviđa nam se i tipkovnica koja je vrlo lagano se radi s njom. Evo, možemo i probati neki tekst ukucati. Dakle, koliko je sati, ili tako nešto, recimo neke tekstove. Dakle, sam rad na tipkovnici je vrlo ugodan, kratak hod ima tipkovnica, nešto tvrđe su tipke, tako da možete i malo žešće lupati po njima,
neće se ništa naravno dogoditi. U svakom slučaju, ono što želimo reći sa ovom video recenzijom ovog prijenosnog računala je da je ovo, čini nam se, vrlo isplativo prijenosno računalo koje vrijedi kupiti za taj novac od 3599 kuna, tako da možemo slobodno preporučiti Toshiba Satellite L50B1V2, to je njezin, odnosno njegov puni naziv ovog modela. Eto toliko, družili smo se uz Toshiba prijenosnik, dvotonski, dvobojni, kako god hoćete, standardni 15,6 inčni ekran, Intel Pentium procesor, 4 GB RAM, 500 GB disk, Windows 8.1, solidan, ljepuškast dizajn, malo ovako drugačiji, no u svakom slučaju stane u svaku torbu i dobro će vam doći i na putu, nije ni težak, 2,2 kg, tako da neće ga biti teško nositi i stane u svaki praktički ruksak. Eto toliko, družili smo se uz Toshiba Satellite L50, moje ime je Božidar Komarić, a naravno detaljnu recenziju ovog prijenosnika potražite na našem portalu www.računala.com i ne zaboravite se pretplatiti na naš YouTube kanal, pretplata je besplatna i dobit ćete pristup do više od 600 videa koje smo snimili do sada dok smo snimali ovaj video, tako da sigurno će se naći nešto i za vas ili vezano uz prijenosna računala, da li smartfone, da li tablete, zvučnike, slušalice, tipkovnice, miševe, što god vam se sviđa. Puno toga ćete naći na našem YouTube kanalu. Eto toliko, još jednom lijep pozdrav svima i naravno pročitajte našu detaljnu recenziju na portalu, a mi se vidimo u nekom drugom video prilogu.